I evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Nakon napornog prošlog tjedna za tržište digitalne imovine, vikend je donio daljnji krah uslijed slabe likvidnosti, a cjenovno se povlačenje nastavilo i ovaj tjedan, pri čemu je Bitcoin utorak zaronio na svega $73.000, po koliko ruke mijenja i u trenu snimanja ovog videa. Kriptovalute su tako na značajnom popustu, no ključno je pitanje hoće li i koliko taj popust biti i veći. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin zatvorio 4. mjesec zaredom u minusu, najgori niz još od kriptozime 2018. Kitovi prodali preko 50.000 BTC-ova, strah na tržištu je ekstreman. Što slijedi dalje? Ako 70k padne, analitičari upozoravaju da bi sljedeća stanica mogla biti $50.000 po Bitcoinu. Strategy ispod vode s gotovo $1 milijardu nerealiziranog gubitka. Altovi krvare. Ether izgubio 30% vrijednosti u 7 dana. Ostanite s nama u ovom optimističnom dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. A sponsor današnjeg videa je Bovada. Bovada donosi top igre, brze isplate i 100% bonus na prvi depozit. Novi igrači dobivaju i besplatnih 100 spinova te 10% cashbacka. Igraj odgovorno i informiraj se prije sudjelovanja. Siguran link za registraciju nalazi se u opisu ovog videa. Dakle, prvi je mjesec Bitcoin nakon obećavajućeg početka godine u subotu zatvorio na cirka $78.000 i time zabilježio 4. uzastopni mjesečni pad, što predstavlja najduži niz gubitaka od kriptozime 2018. godine. S pozitivne strane, ovaj je tjedan usvojen zakon o financiranju u zastupničkom domu SAD-a, što je potez koji posljedično okončava blokadu rada američke vlade. Dodatnu dozu optimizma, iako cijene nisu reagirale, donosi i napredak u trgovinskom sporazumu Sjedinjenih Država i Indije, kao i najava razgovora predstavnika Washingtona i Teherana 6. ovog mjeseca kako bi se deeskalirala kriza i zaustavio potencijalni sukob. No to naravno ne znači da problema na kriptotržištu više nema. Dapače, primjerice, za mnoge je veliki problem nominacija Kevina Warsha kao kandidata Bijele kuće za novog predsjednika federalnih rezervi. Warsha dio analitičara vidi kao osvjedočenog pristalicu monetarne discipline i protivnika rezanja kamatnih stopa te kvantitativnog popuštanja. I doista, Warshovi stavovi jesu u prošlosti bili otprilike na tom tragu. No sada je neko novo vrijeme, ili bolje rečeno, na čelu SAD-a je predsjednik koji upravo drastična snižavanja kamata nameće kao uvjet, što je sasvim sigurno Warshu direktno dano do znanja. A njegovi budući potezi kao čelnika Feda bit će ključni za rješavanje problema likvidnosti u sustavu koji snažno pritiče kripto, pogotovo u tržišnom ambijentu koji ignorira rizičnu imovinu i favorizira sigurna utočišta, konkretno zlato i srebro. A tu su i problemi specifični za digitalnu imovinu i Bitcoin. Tako su prema analitičkoj platformi Sentiment tijekom protekla 2 tjedna kitovski subjekti, ili preciznije novčanici koji drže između 10 i 10.000 BTC-ova, prodali više od 50.000 komada i bili dijelom razlog zašto je vodeći kripto pao ispod razine od $75.000 po prvi puta od rasprodaje tržišta uzrokovane američkim carinama od 7.4. prošle godine. Prema Sentimentu, ključ za odgovor na pitanje hoće li cijene pasti ispod $60.000 ili se oporaviti iznad 90k, ovisit će o ključnim dionicima, odnosno o tome hoće li se oni okrenuti akumulaciji ili pak nastaviti prodavati. Dodatno, on-chain podaci pokazuju da su vlasnici koji drže Bitcoin 6 do 12 mjeseci transferirali na Binance oko 5.000 komada u ponedjeljak, što je najveći dnevni priljev ove veličine iz te skupine od početka 2024. Naravno, veliki transferi ne jamče trenutnu prodaju, ali povećavaju ponudu na spot tržištu. Ako potražnja ostane niska, to može rezultirati padom cijene u kratkom roku. A potražnje nema na vidiku. Uz ekstreman strah s Fear and Greed indeksom na svega 14 bodova, ne samo da ne kupuje retail, nego su se zaredali i odljevi ETF-ova. Globalni kriptoburzovno trgovani proizvodi zabilježili su odljeve od $1,7 milijardi tijekom prošlog tjedna, a gotovo identičan minus bio je i 7 dana ranije.
Američki su spot Bitcoin ETF-ovi pak, s obzirom na praktički konstantne odljeve, pali ispod 100 milijardi dolara imovine pod upravljanjem po prvi puta od 4. mjeseca 2025. Zabrinjava i što je trenutna cijena vodećeg kripta oko 15.000 dolara niža, no što je ona prosječna kupovna ulagača u ETF-ove, što postavlja temelje za potencijalnu paničnu prodaju ako se tržište kriptovaluta ne stabilizira. A drugi sponsor današnjeg videa je Margex, kriptoburza koja se reklamira kao trading butik i najlakša ulazna točka u svijet digitalne imovine, kako za početnike, tako i za napredne korisnike. Margex nudi trgovanje popularnim kriptovalutama uz leverage do 100x, napredne alate za upravljanje rizikom, kao i copy trading. I to bez potrebe za KYC-em, dakle verifikacijom identiteta. Registrirajte se linkom u opisu ovog videa i dobit ćete bonus od 50 USDT-ova, a identičan ćete iznos dobiti ako uplatite 100 USDT-ova na svoj depozit račun. Bonusi se mogu koristiti samo za pokrivanje dijela naknada za trgovanje, što vam pojeftinjuje trading. Stoga trgujte na Margexu potpuno anonimno i uz transparentne naknade. A s one ljepše strane, metrika koja prati zdravlje američkog gospodarstva upravo je ostvarila najviši mjesečni rezultat od 8. mjeseca 2022. a kriptoanalitičari smatraju da bi to moglo signalizirati preokret za Bitcoin i digitalnu imovinu. Naime, indeks menadžera nabave Instituta za upravljanje opskrbom, mjera proizvodne aktivnosti u SAD-u, zabilježio je u prvom mjesecu rezultat od 52,6, nadmašivši prognoze od oko 48,5 bodova i prekinuvši 26 uzastopnih mjeseci smanjenja proizvodne aktivnosti u SAD-u. Iako ne mora nužno dovesti do trenutnog oporavka digitalne imovine, jačanje indeksa se smatra prilično bitnim uvjetom za jake cijene kriptovaluta, kao i za rast likvidnosti. Pozitivno za kripto mogao bi djelovati i prekid rasta plemenitih metala koji su u ponedjeljak prošli kroz oštru korekciju. Cijena zlata pala je za gotovo 10% na svega 4.400 dolara po unci, dok je cijena srebra pala za više od 30%. Bili su to najgori jednodnevni padovi od početka 1980. godina. No zlato se ipak oporavilo i trenutno se trguje nadomak 5.000 dolara. Na izvedbu digitalne imovine utjecat će i dinamika donošenja krovnog kriptozakona u SAD-u. Ohrabruje vijest da bi se dvostranački razgovori oko tog zakona, dakle Clarity-a, trebali nastaviti danas nakon što se demokrati u Senatu vrate za pregovarački stol. Ovaj novi razvoj događaja dolazi u trenutku kada je Bijela kuća postavila rok za rješavanje spornih pitanja vezanih u zakon. Naime, kriptotvrtke i banke pozvane su da riješe svoje razlike, to se tiče prinosa stablecoina prije kraja ovog mjeseca kako bi zakon napredovao. A pozitivna je i vijest da je Binance, sukladno ranijim najavama, kupio dodatnih 1315 bitcoina za svoj SAFU fond. Riječ je o pretvaranju stablecoina u BTC unutar fonda za zaštitu korisnika najveće svjetske kriptoburze, a kako bi se podržala cijena vodećeg kripta kao kralježnice industrije nakon nedavnog pada tržišta. A s akumulacijom nastavlja i Strategy, 6. tjedan zaredom. Najveća BTC trezorska kompanija objavila je da je stekla novih 855 komada i sada posjeduje 713.502 bitcoina, kupljenih po prosječnoj cijeni od 76.052 dolara po BTC-u. S obzirom na zaron vodećeg kripta ispod te razine, tvrtka Michaela Saylora sada bilježi nerealizirani gubitak od oko 900 milijuna dolara, što je problematično. Baš kao što je problematično i to što se čini da je sada tih 76k postala linija otpora iz ranije percipirane linije podrške. Investitori su zabrinuti da bi daljnji pad cijene BTC-a mogao dovesti do velikih likvidacija i pada dionice Strategy-a, koja je jučer u jednom trenu zaronila na svega 126 dolara ili oko 75% niže u odnosu na svoj povijesni maksimum od 543 dolara iz 11. mjeseca prošle godine. Međutim, treba imati na umu da će se Strategy teško suočiti s likvidacijama poput visoko zaduženih trgovaca, jer kompanija kupnju bitcoina financira uglavnom s dugoročnim dugom s dospjećima koja se protežu godinama u budućnost, a ne kratkoročnim pozicijama s leverageom.
No daljnji pad cijene vodećeg kripta nikako ne treba isključiti. Dapače, čini se da je to trenutno izgledniji scenarij od oporavka. Kao sljedeća ključna razina podrške na putu prema dolje navodi se okruglih $70.000, dakle nešto više od cjenovnog rekorda prošlog ciklusa od 69K. Ako ove linije popuste, zaro na razine od $50.000 nije neizgledan. Tako recimo, voditelj istraživanja tvrtke Galaxy Digital, Alex Stone, u svojoj analizi navodi da struktura Bitcoina ukazuje na daljnji pad uz trenutni nedostatak kratkoročnih katalizatora i to prema $58.000, što korespondira sa 200-tjednim pomičnim prosjekom, ali što bi, prema Thornu, moglo biti dno. A ima naravno i onih s puno mračnijim prognozama. Michael Burry, investitor poznat po predviđanju financijske krize 2008. godine, upozorio je da bi nagli pad cijene BTC-a ozbiljno utjecao na više od 150 tvrtki koje upravljaju Bitcoinom, izazivajući krah kriptotržišta, ali i domino efekt na globalnim burzama. Opisao je vodeću digitalnu imovinu kao čisto spekulativni instrument, a ne kao digitalno zlato ili zaštitu od inflacije i pada vrijednosti fiat valuta. A dok Burry mrači svojim analizama, a sve je veći broj analitičara uvjeren da je kripto duboko u zimi, mišljenja se razlikuju oko toga koliko je tržište blizu dna. Zanimljivu perspektivu u tom je kontekstu ponudio Matt Hougan iz Bitwise-a. Hougan smatra da je trenutna kriptozima započela puno ranije nego što je većina sudionika na tržištu mislila. U članku na X-u kaže tako da je krenula već u prvom mjesecu prošle godine, ali da su snažni institucionalni tokovi ETF-ova i trezorske kompanije prikrili štetu na većem dijelu tržišta, ali i da smo vjerojatno bliže kraju zime nego početku. Naravno, zvuči potpuno kontraintuitivno da je tijekom kriptozime došlo do sadašnjeg cjenovnog rekorda Bitcoina od $126.000, no Hougan objašnjava da, po njegovom mišljenju, postoje dva paralelna timelina, odnosno da je retail zima krenula u spomenutom prvom mjesecu prošle godine, a ona institucionalna tek sa četvrtim kvartalom. Dakle, ako je vjerovati Houganu, retail bi se uskoro ponovno mogao probuditi i možda pogurati altcoine, koji mahom bilježe izvedbe i gore od one Bitcoina. Vodeći Alzar, on je tako 6% na dnevnoj i čak gotovo 30% na tjednoj razini i ruke u trenu snimanja ovog videa mijenja po nešto iznad $2100. Dodatan pritisak na cijenu došao je i od strane tvorca Ethereuma Vitalika Buterin'a, koji je prodao Ether u vrijednosti od $500,000 i izašao s objavom u kojoj propituje ulogu Layer 2 lanaca u kontekstu skaliranja Ethereuma. A Ethereumova najveća trezorska kompanija Bitmain i ovaj je tjedan objavila novu akviziciju i to 41.788 komada, te sada drži gotovo 4,3 milijuna coina. No treba spomenuti da su neki institucionalni igrači već počeli smanjivati izloženost jer se Bitmainovi papirnati gubici s ovom cijenom Ethera približavaju $7 milijardi, što naravno izaziva strah. BNB je na $729 s dnevnim minusom od 4,9% i to unatoč dobrim vijestima koje kažu da je Binanceov blockchain prešao granicu od 2 milijarde aktivnih adresa. Uz to, Grayscale je u sklopu svog tromjesečnog rebalansa uveo BNB kao zamjenu za Cardanovu ADU u svoj GDLC ETF, dakle ETF košarice valuta. Ovo je prvi puta da se BNB pojavljuje u GDLC proizvodu. XRP je danas zaronio 3,8% na $1,50, što je najniža razina u gotovo 2 godine. Sol je na svega $92 i bilježi dnevni pad od čak 8,7%, najviše u top 10. Inače, Standard Chartered je smanjio svoju ciljanu cijenu Solaninu coina za 2026. godinu, a istovremeno povećao dugoročne prognoze, rekavši da će blockchain dominirati mikroplaćanjima i transakcijama stablecoina, dok se udaljava od svoje prošlosti u kojoj su dominirali meme tokeni. Konkretno, ta međunarodna bankarska grupa smanjila je svoju prognozu Sola za kraj godine s $310 na $250, ali je povećala projekcije za naredne godine, procjenjujući da bi coin mogao dosegnuti $2000 do kraja 2030. godine.
A top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 28 centi i Doge koji ruke mijenja po 10 centi s dnevnim padom od 4,3%. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!